ispovjedam se. Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Zmilovao nam se svemogući Bog, ispustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se, Kriste, smiluj. Svima i posvivaju svima. Vječna je ljubav njegova, vječna je ljubav njegova. Aleluja. Koju prikazujemo za naše pokojne i sužupljane i sugrađane, za pokojnog i Grgura i Matiju, Ivicu i Stipu. Dragom Bogu hvala, ove godine, 13. rujna, dođo smo ovdje da se ponajprije Bogu zahvalimo za ove divne ljude, da evo kao oni živi koji će se jednog dana pridružiti njima, molimo trojedinoga Boga da Gospodin što prije njihove duše primi u svoje nebeske ode, ali također i da molimo za oni koji su se ogriješili od njih. Sitne duše ne praštaju. Da li oprostiti, odgovor jasan. Nema alternative kod nas kršćana. Oprostiti pod mus. Fino Gospodin kaže, mjerom kojom mjerite, mjerit će vam se. Pa onda na drugom mjestu u Svetom pismu kaže, ne sudite da ne budete suđeni. I da ne nabrajam dalje. O našim sugrađanima ja osobno ne znam puno, tako da mi nećete zamjeriti što ni ove godine ne bi pod Svetom Kominom propovedi posebno elaborirao njihovo lik i djelo, a s druge strane, ovo nije misa zadušnica koja se davno služila, nego evo Sveta misa za pokoj njihove duše. Dakako da, nažalost, nisu oni jedini koji su, evo, nevino stradali na početku, evo, nesretni rat izbivanja u gradu, u župi, početku 90. godina. Mnogo je nevinih žrtava, ne samo sa strane nas, Hrvata, katolika ovog kraja, nego i sa strane naših susjeda Bošnjaka, ali također i pravoslavaca, Srba. Svako je na svoj način osjetio i tekako posljedice mržnje, ludila koje je vladalo na ovim prostorima, nažalost. Ne 4 dana, ni 4 mjeseca, nego pune 4 godine. Posljedice toga mi dan danas vidimo. Postavlja se pitanje, kako nakon svega mi koji smo osjetili Bog izazvanu ljudskim faktorom. Kako oprostite? Evanđelje nam fino kaže, molite za one koji vas progone. Vjerimo da su i ova, evo, 4 spomenuta župljana, ove slavne, sa uistinu slavne župe, već u radosti i sa Gospodinom, ali također i sa Majkom Božjom, i sa svim drugim svetcama i sveticama kojima se toplo preporučamo i po svojom svetom mislom, a na poseban način preporučamo sa svetom Ivanom Zlatoustom, čiji imendan, odnosno čiji spomendan danas slavimo. Amen. Gospodine, usliši nas. Vječni Oče, Tvoje su riječi kao oštar mač, dvorezac. Usliši nas, će molite, dvajda Tvoja riječ, konačno uništi sva zavođenja i Tvoju istinu dovede do konačne pobjede. Po Hristu, Gospodinu našu. Amen. Kruh daj nevino, Bože ti pomoći.
Bogu Ocu svemogućem. Primi ga, Gospodine, kroz svoju ruku, na hvalu i slavu svojega imena. Spomeni se slugu svoju pokojni Grgura, Matije Ivice i Stipe koji se s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt tvoga sina postanu dionicima njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostali, naše braće i sestara, pogotovo svih pokojnih, slugu i službenica tvojih iz ove župe i svih koji preminuše u tvom smilovanju. Privedi svjetlo svoga lica. Molimo te, smiluj se također i svima nama. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću toga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Amen. Tijelo Kristovo. Amen. 13. rujna, kako bi ne samo evocirao uspomene na pokojne, već spomenute Grgura i Matiju i Ivicu Stipu, nego kako bi smo prvo redu kao kršćani, evo, prikazali svijetu misnu žrtvu za pokoj njihove duša. Ne se upravo, evo, molimo i na to nakon i po ovim našim molitvama. Gospodin smiluje pokojnom Grguru, Mati, Ivici i Stipi, neka ih, evo, po svom božanskom promislu što prije primio svoje nebeske dvore. Zahvaljujem svima vama koji ste ovo došli iz daleka, u stvari ja sad već malo bolje poznajem neke od vas koji ste, dragom Bogu hvala, ne prvi put ovdje u Mrkovičkoj župi, a većina, vjerujem, od vas je uče korijene s ovog kraja, pogotovo na Đaniju. Drago Bogu hvala, drago mi da vidim ovako velikom broju, pa nadam se da će ovo on jednog dana preuzeti ovaj u štafetu koju mi još uvijek kako tako nosimo, Boga hvaleći i moleći. Dozvolite mi da evo pozdravim također ovdje u našoj sredini danas i gospodina Brahima Halilovića, dočerašnjeg sugrađanina ovoga grada koji sada trenutno žive u egzilu, ali često, koliko sam razumio, srati ovdje. Po vokaciji novina, mnogo toga zna, mnogo je toga pisao. Danas mi je djelomično evo i saopćio bar neke segmente svog dugogodišnjeg novinarskog rada i svog truda koji ulaže da, kako sam ga ja razumio, istina prođe u svijet, istina i u ovom gradu i kakva je bilo prije rata, za rata, pa evo i poslije rata. Pa, ako u istinu imate namjer, ja vjerujem da ima, neka dragi Gospodin u istinu, po svom božanskom promislu, bude uvijek njemu saveznik, da ta istina ugleda svjetlost dana. Jer mi kršćani volimo istinu iz razloga što je Gospodin fino za sebe rekao, ja sam istina, put i život, i istina je ta koja oslobađa. I stvarno tako jeste. Ako ne budemo istinu propovijedali, ne budemo svjedočili, sigurno nećemo još dugo živjeti u slobodi djece Božije, nego ćemo biti okovani u okove grijeha i sve više na neki način strovaljivani tamo gdje nas Bog nikako ne želi vidjeti, jer mi smo ne samo njegova stvorenja, nego mi kršćani smo po krštenju također postali i njegova adoptivna, usvojena djeca. Pa trudimo se u svakodnevnom životu i molitvom i postom i radom i djelima ljubavi svjedočiti to što jesmo, a to djeca Božja. Evo, želim vam ugodan ostatak večeri, također se vas ovdje pozivam ako imate vremena malo na okrepu, barem na čašu soka već da se nađe, na čašu ovako priče, pa onda evo svim onima koji putuju, uistinu želim svetan put i da se ako Bog da neko u skorašnje vrijeme ponovno sretnemo na ovom mjestu, a ako se to bude desno na drugom mjestu, neće biti krivo. Hvala lijepo, ugodan večer. Bili smo sad na svetoj misi za naše pokojne. 22 godine su prošle. Mislim da su rane svježe. Bez obzira što je tako dugo, ja sam izgubila tatu. Mislim da nije neka ovozemaljska pravda.
nije još stupila na snagu, ali evo, uzdamo se u Boga da će i on malo pogurat stvari. Imamo vjeru u Boga dragoga da će isplivat pravda. Ona je posfora, ali dođe, najzad dođe. Isto idemo kao obitelj poginulih, nas ta tužiteljica prima, razgovara s nama. Svaki put je druga priča, čak što više, onaj zadnji put kad smo bili kod nje, tako nas je nekako neprofesionalno prima, blago rečeno neprofesionalno, direktna je bila rekla šta vi tražite. Tako da smo mi bili očajni. Svaki put nam obećava, ja već 3 godine zaredom idem jer se prije nisam učinila, ona svaki put kaže bit će riješeno. Sad ove godine, čak sam ja poslala znači pismo, upit, obdusmenu da vidim šta je s tim, da li će biti podignuta optužnica, u stvari da li će biti niko osumnjičen, nema, tako da je svaki put ona mijenjala priču, tako da je taj njen rad, ne znam, kao neprofesionalno i to što nas prima kao da voli da mi ne dođemo, tako da ona zna da mi ne poznajemo tu materiju tako dobro kao ona. I ona kaže, ja nisam, nama je čak i rekla, ja nisam dužna da vama išta govori. Mislim, ona ne smije nama lagati, nego u stvari ne smije nam izbjegavati, ne istinu govoriti, već ne smije nam krive informacije davati. Ona je nama rekla, ja vama ne moram reći ništa. Tako da smo razočarani kao obitelj. Prepušteni smo sami sebi, istražujemo. Pokrenuti protiv nje postupak i da je kazni. Je li to neka sila? Šta je ona stvorila ovu zemlju? Čujte, živjeti se mora. Bez obzira što mi mali ljudi ne možemo ništa puno promijeniti. Domaće životinje. Pisala sam ovoj gospođi Tadić, ona je sad tako djelna. Niko ništa nije odgovorio. Ja sam izrazila direktno sumnju, pitala sam da će to ikad biti riješeno. Nek zatvori taj predmet, ne istraga, ne može se okončati, gotovo, da nas ne muče više. Kažu neka Slavica Terzić drži predmet i ne može kaže mi niko ništa. Kakav je to zakon? Mi dođemo u Mrkonjić. Bez obzira što je ovo moj rodni grad, osjećam se kao gost. Ma ne kao gost, više kao stranac. Evo tu je bila moja škola, ovdje gore je bila moja kuća, ali možda smo tek sad, nakon možda 20 godina da smo se malo opustili, samo dođeš i gledaš da što prije odeš. Iako ništa nisi kriv, jel? Sad vidim da ovdje naš sugrađan neće o tom da razgovaraju. Izbjegavaju nakon 22 godine da kažu da je to bio zločin. Nećemo nikoga, mi ne tražimo krivca, već tražimo da se vidi šta je, da saznamo šta je bilo. Ko je to uradio? Ne znam, mi smo očajni. Eto, ja sam baš uključena u to već duže vrijeme, ali prezidim se. On je volio ovu čaršiju. On je znao udarti usto i reći ovdje su moj čukundit bio i ja ne idem nikuda, nisam nikome ništa kriv ni dužan. Nije to vrijedlo, nije vrijedlo. Radio je do posljednjeg dana bio na radnoj obavezi. Od 10.8.1992. kako je diglo, nije i pustilo. Sve znam datume i Brahime, sve znam kad je šta bilo. Ali šta to vrijedi? Recimo, ja sam imao, najblaže rečeno, ja sam imao 3 brata. Matiju sam više volio neg njih sve trojicu zajedno. I to je ostalo i svi su sad mrtvi. I ja sam još malo, ali ne dam se. Pošle su umirati žene od tih ljudi. I Stipna Ljuba je umrla, Slavica je umrla. Ostala još ja i Luce, sve i one su, to je sve posljedica toga bolen, to je sve, ja izgledam ovako, ja sam duševno prazna. Samo je ostao još Luka Ćulić ovdje, otina redbodavaca, nema još nikoga, ni Mlađe Jaražne, ni Vasiljevića, Ljube Vasilić, kako se zove, nema ni doktora Đukanovića, nikoga nema. Koji su naređivali. Gdje je Anja?
Janja je najgora bila. Kako se zove ona? Pekez. Pekez Janja, ona je najgora bila, ona je sve znala. Imamo vjeru u Boga dragoga da će isplivati pravda. Ona je spora, ali dođe. Dođe, najzad dođe.